Dobrodošli na naš novi video i hvaljeni su si Marija. Evo, ovaj video će biti sastavljen u tri dijela. Prvi dio će biti veliki četvrtak, drugi dio će biti veliki petak i završni dio to će biti velika subota. Nakon velike subote dolazi uskrsni video. Za ovaj veliki četvrtak ćemo obilježiti ovako. Veliki četvrtak je kršćanski spomen Isusove posljednje večere. Slavi se u četvrtak prije Uskrsa. Na veliki četvrtak do mise Gospodnje je ujedno i zadnji dan korizme. Na veliki četvrtak ujutro slavi se misa posvete ulja, na kojoj se posvećuje krizma, ulje za svetu potvrdu i te blagoslivlja ulje za bolesničko pomazanje i katekumene. Na veliki četvrtak uvečer na svečan se način slavi euharistijsko slavlje, koje se naziva misa večere Gospodnje. Tom misom počinje vazmeno trodnevlje. Na otajstven se način slavi i obnavlja ustanovljenje euharistije i svećeničkog reda. Getsemanska ura. Kako svjedoči evanđelje, Isus se poslije večere s učenicima uputio u Getsemanski vrt. Tamo ga je oblijevao krvav znoj dok je molio. Stoga vjernici kao uspomenu na ovu Isusovu molitvu provode uru klanjanja u svojim crkvama. Sam je Isus zapitao svoje učenike: niste li mogli probdjeti barem jednu uru moleći sa mnom? Evo, dragi moji, to je ukratko to o velikom četvrtku. Vidimo se u sljedećem videu. A to je veliki petak. Da.